Gospode, mi ne gledamo ništa drugo nego tebe. Ne gledamo, gospode, da li ima nas 20 ili 150. Gledamo, gospode, tebe, radi tebe smo tu. Hvala ti, gospode, da si obećao da nas nećeš napustiti, da si s nama sve dane do svršetka svijeta, tako da te ne moramo zvati da dođeš jer si s nama. I hvala da si nam u slavljenju otvori srce, i oči, i uši. Ja molim, gospode, da tvoja riječ i tvoj duh djeluje u nama i vodi nas po putu kojim nam je ići. Amen. Kraj godine je to, čovjek uvijek gleda unazad, ne svako, ali dosta ljudi gleda nazad. Osvrće se što je bilo u toj godini, jel? Ja danas nemam klasičnu propovijed, nego želim dijeliti neke stvari, ne znači da ne može Bog govoriti kroz to. I mislim da je dobro i korisno da jedan kršćanin, svaki kršćanin se osvrće unazad i malo napravi neku bilancu. Da li je ta godina bila uspješna ili ne. Mi kršćani vjerujemo u Boga, jel? Vjerujemo da nas Bog pozvao da budemo uspješni. Je li tu neko ko vjeruje da nas Bog pozvao da budemo prosječni? Ili neuspješni? Ne, niko. Mi smo vjernici, vjerujemo u dobrog Boga, jel? Vjerujemo da moramo, trebamo biti uspješni. Zar ne? Da? Klimnite mi glavom ako se slažete. S interneta, iz socijalnih mreža, iz novina, s televizije smo bombardirani primjerima onih koji su uspjeli. Primjerima onih koji spadaju u te uspješne ljude. To su bogati privatnici, slavni sportaši, glumci, glumice iz Hollywooda, ja ne znam, političari možda. A mjerila, kad vidimo, gledamo, mjerila su jasna. Mjerila uspjeha su imati novac, utjecaj, moć i slavu. Šta još? Pa to, u stvari, u biti. To su mjerila uspješnosti koja su očita kad ljudi u svijetu, ljudi vani crkve razmišljaju. Ali ja se pitam, a hajmo si postaviti svako sam to pitanje. Da li utječu ta mjerila na život u crkvi? Da li ta mjerila, možda bolje pitanje, jesam li ja možda upio, poprimio ta mjerila uspješnosti i sada ta mjerila utječu na to kako sebe doživljavam, kako druge doživljavam, kako ljude oko sebe mjerim, kako mjerim sam sebe. Ja se bojim da smo poprimili, a mislim, samo nas tu u Rovinju, nego da se ta mjerila ušuljala u crkvu općenito. I to se događa podmuklo i neprimjetljivo. Godinama, polako, kako se razvijaju ta mass media i te socijalne mreže i Facebooki i drugi buci. I onda smo neprekidno bombardirani, indoktrinirani idejom da kršćan koji ispravno vjeruje, napravi si kvakicu, koji pohađa tu ispravnu crkvu, druga kvakica, koji vjeruje, ima ispravnu nauku, treća kvakica, bit će ovim mjerljivim načinom uspješan. Penjati će se po stepenicama tog uspjeha stalno gore i postizati uspjeh za uspjehom. I to se naravno može poduprijeti
Bibliom. Samo otvorite katalog u blagoslova u Petoj Mojsijevoj. Imate u 28. poglavlju ponudu blagoslova, čitavu ponudu. Bićeš blagoslovljen izlazeći, ulazeći na polju sa ženom, tamo, vamo, gore, dole, lijevo, desno. Jel? Može se ta tvrdnja poduprijeti Biblijom, nije uopće problem, ima niz drugih stihova, sve mogu onome koji me jača. Jel? Sve se može malo izvući iz konteksta, jel? Tamo je to u kontekstu da je Pavle znao biti siromašan i bogat, ali mi uzmemo taj stih i koristimo ga da smo mali bogovi koji mogu sve u Kristu. Jel, pogledajte, na primjer, da vam pokažem kako ta mjerila utječu na crkvu, ova svjetovna mjerila uspjeha, kako su se ušuljala neprimjetljivo u crkvu općenito. Uzmite si neku pozivnicu za konferenciju. I tamo je popis govornika i kratki profil. Jel? Što se tamo naglašuje? Što se naglašava? Većinom se naglašava da imaju crkvu od toliko i toliko tisuća ljudi, jel? Rastuću, dinamičnu, koliko su knjiga napisali, da ih se zove u televiziju kao omiljene govornike, u kojim svim zemljama su bili i propovjedali, na kojim konferencijama i tako dalje. Jel? To se naglašava. Jel' tako? Kad želite namamit nekoga da dođe na neki seminar, namami se na taj način da ćete opisati te njegove vidljive, mjerljive uspjehe. Uspjehe koje i svijet smatra. Svjetovni uspjeh. Mjerljivi. Možete to zbrojiti, izvagati. Možete to konkretno pokazati. I time nam je rečeno da tako izgleda uspješan kršćanin. Tako izgleda uspjeh. Izgleda tako uspjeh? To je pod upitnikom. Ja sa sramotom priznajem da su bila vremena kad sam i ja tako razmišljao. Sjećam se kako sam bio pod nekim pritiskom navest sve moguće uspjehe kod nekih ljudi koje sam ja pozvao kao goste i nabrajat šta su sve oni napravili, kao šta je Bog radio kroz njih, bla, bla, bla. I onda sam ja odlučio, to nije dobro. To bi ja išao istom strujom, nosi me ta struja i počeo sam govoriti drugačije, počeo sam govoriti kako srce ima taj čovjek. Počeo sam govoriti o tome koliko poznaje Gospoda i što je žrtvovao za njega, što je propatio za njega, što je, kad je ostao vjeran. Vi se možda sjećate, neki od vas, da sam često koristio primjer jednog brata, Bohuš se zove, koji je godinama spremao bazen za krštenje, znači sve oko toga, napuniti, ispuniti, oprati, očistiti. I to niko nije ni znao, jer on to radio prije službe i spremali je poslije službe. Mnogi nisu ni znali i došli su na gotovo. I on to radio 25 godina ili 30 možda. Šuteći sa zadovoljstvom. I to je njemu bila služba. I ja sam njega stavljao kao primjer vjernosti. Kao jednog čovjeka koji sigurno ima nagradu na nebesima ogromnu. Možda veću nego neko koji je, ne znam koje vidljive stvari napravim, možda. Ja sa sramotom priznajem da sam ja isto prije, se sjećam jedne situacije, prije 30 godina kad sam vodio crkvu od više od 240 duša u Češkoj u Pragu,
bio na nekom sastanku gde su bili pastori koji su vodili crkve od 30 ljudi, 30, 40 ljudi. I kako su me gledali sa nekim respektom, sa nekim divljenjem, davali su mi do znanja da na toj ljestvi uspjeha sam iznad njih. I kako je to meni godilo. I bojim se da, sam, da je to se osjetilo po mom ponašanju tada. Primio sam to da sam uspješniji od njih tad. Da. To je naravno funkcioniralo i obrnuto. Kad sam se sreo na nekim konferencijama, recimo u Stuttgartu, sa pastorima koji su vodili crkve od 1000, 2000, Peter Wenz, onda sam se ja osjećao sramljen, osjećao sam se malen, osjećao sam se manje značajan. I jer su imali veću crkvu nego ja. Kontaš? Kakva je tu razlika između jednog takvog stava, pastora, i između tvog susjeda koji vozi BMW, a ti fićo? I on s BMW-om izađe iz garaže i pogleda tvoj fićo. Kako se ti osjećaš? Manje uspješan, manje važan? Ili ti izađeš s BMW-om i pogledaš nekoga ko vozi neku peglu? Dobar je taj osvrt u prošlost. Vidjet da li smo bili uspješni, ali po Bogu. Sad zamislite, jedan test napravimo. Recimo da se organizira jedna ogromna konferencija za sve kršćane u Hrvatskoj, interdenominacijska, i u Zagrebu, recimo, to je veliki grad, jel? I koga bi se danas biralo, a da se bira iz biblijskih likova, od ljudi iz Biblije? Koga bi pozvali? Tko bi prošao po tim kriterijima uspješnosti? Jeremiju, Ezekijela prekrižite odmah. Oni su cijeli život opsedantno propovjedali poruku koju niko nije slušao. Tako da su stalno, naoko, stalno tuvili nešto i niko ih nije šljivio. Jel? Čemo onda Hošeu? Hošea, to je samo mali prorok. I osim toga, nešto čudno u njegovom životu tamo. Pa znaš da je njegova žena bludničila na 100 na sati. On ju ludo voli, majko mi, on ju ludo voli, a još tvrdi da mu to Bog rekao da ju voli. Mislim, stvarno nije čist u glavi. Tako da Hošea ne. Hošea nije uspješan po mjerilima, jel? Koga ćemo onda? Znači, moramo nekog ko ima ime. Čemo Ilju. Pa da, Ilju ćemo. On je ipak veliki prorok, jel? On će biti taj pravi govornik. Bog je radio neka silna čuda kroz njega. Sjeti se da je zapovjedio kiši. Ono što su komunisti htjeli zapovjedati prirodi, zapovjedati vjetru i kiši. On je to radio, že ako neće biti kiše toliko godina, nije bilo. Pa onda je rekao, a bit će sad kiša, i bila je. Pa to je, pa je veliki prorok. U Sarepti je uskrsnuo sina jedne udovice od mrtvih. Majko mila. I ono čudo sa tim vrčima za ulje i brašno, jel? Čoveče, pa to je refill cup bio. A što tek taj obračun na Karmelu sa Balovim prorocima? Boži, Boži, vatromet čovječ. Koje čudo Božje. On bi bio pravi govornik, da. On bi, ma vidiš ti te stvari, to su znaci nekog uspjeha, jel? Ma ne, znaš, Jure.
Sjeti se Izabele. E? Sejlja pobjegao od te ženske od straha. Pobjegao u špilju i završio u depresiji. Mislio da je sam na svijetu, ma slijep čovjek. A mi nas je zaboravio. Mi isto nismo sklonili koljena svoja pred balom, jel da? To izgleda kao tipičan uspjeh. To ne izgleda kao tipičan uspjeh, jel? Pa, znaš, on ti je malo emocionalno labilan. Ezekiel, ovaj Ilja. Dobro, Jure, stare likove iz starog zavjeta zaboravi. Ajmo mi iz novog zavjeta nekoga odabrat. Koga, na primjer, Pavla ćemo. Pavla, apostola, da on je ipak apostol, jel? On je ipak apostol. Istina, imao je u svom životu svjetle, sjajne periode ili trenutke. Božje djelo se širilo kroz njega i raslo. No na kraju svog života, kad je bio u provinciji Aziji, gdje je proveo većinu svog života služeći crkvama, su ga svi napustili. Svi su ga napustili. Tko zna šta je bilo iza toga, jel? To isto ne izgleda kao tipičan uspjeh. Vidite u 2. Timoteju 4.16. gdje se požali Pavao da su ga svi napustili i da neka im to Bog ne uračunava kao grijeh. Svi kojima je služio godinama, kojima je posvetio život, svi su ga zaboravili. Ne samo zaboravili, oni su ga napustili. On je upao u frku neku. Je li to uspjeh ili ne? Dobro, Pavla, onda ćemo imati kao rezervu, a Petra ćemo. Petra moramo, Petra moramo. Ma naravno. On je taj pravi kandidat za kršćansku konferenciju u Hrvatskoj, u Zagrebu. On će biti prihvatljiv i od katolika, jel? On je smatran kao prvi papa. Mi znamo da je to malo drugačije, ali dobro, nećemo se oko tog prepirat. On je ipak bio glavni, njemu je Isus povjerio crkvu, rekao mu je da pase jagance svoje, jel? Ipak je nešto značajniji od ostalih. Čovječe, na njegovu prvu propovijed se obratilo 3000 ljudi. Majko mila, pa to je pravi kandidat. A ima takvog propovjednika na konferenciji, majko mila. 3000 ljudi se priključilo crkvi, ne da se obratilo pa su nestali. Priključili su se crkvi, krstili su se. A većina od njih krštena i Svetim Duhom. Aha, to je uspjeh. Jel, Djela apostolska, 2. Glava, 41. A? I ono čudo što je napravio kad je ulazio u hram na ta krasna vrata, da mu bogalj neki, on kaže, zlato, srebro nemam, ali šta imam, to ću ti raditi. Cak, čovjek je ustao. Pa Petar. Pa samo je prošao i sjena je pala na nekoga. I bio. Ljudi su bili iscijeljeni. Ženske su metale maramice da ih nose doma i stavljaju na bolesne. Pa to je pravi čovjek, to je karizmata. Njega ćemo pozvati. Jel da? A nisam siguran, brate. Čuo sam da je u Samariji, da se u Samariji izderao na neko Šimuna i jedva se krstio dip. Novoobraćenik izderao se na njega i poslao njega i njegov novac upogibao. Tako da, nisam siguran. A ono sa Safirom i Ananijom. Isto pazi čoveče, pazi se njega. To nije bilo čudo isciljenja. To je bilo smaknuće Duhom Svetim. A šta u 8. Glavi tamo? Znaš, Jure, sjeti se dobro. U Antiohiji, kad su došli judokršćani, kršćani od židova obrezani, on je do tad slobodno jeo tamo s poganima i kad su oni ušli unutra, Petar se povuko, čak i Barnabu je uvuko u to licemjerje. Pa ga je Petar morao ima je okršaj i žestoki. A da vidiš da on nije baš ono. Ne znam, Jure. Evo, ko bi od biblijskih likova prošao? Isus? Da pozovemo Isusa, najneuspješniji misionar na svijetu. Odlazi i šaka 12 ljudi, 11
koja je posvađana između sebe, guzice im rade ovako od straha, sklonjeni tamo negde. I mnogi su počeli sumljati. I njegovi najbliži su počeli sumljati. Tako da smo napravili bilancu i morali bi pozvati neke druge ljude koji imaju crkve od 5000, napisali 135 knjiga i istjerali 1237 demona. Većina biblijskih likova, velikih božih ljudi, nisu živjeli taj neprigidni neki uspon na ljestvama uspjeha koji se može mjeriti i vidjeti. Gotovo svi su živjeli između uspjeh i uspon i pad. Gotovo svi. Nisu to bili nikakvi superstar. Petar nije superstar. On je opisan u Bibliji kao čovjek s manama koji mnogi od vas možda ni nemate, a on je imao. To nije bilo super, niko od njih nije bio superstar. Crveni tepih, mažuretke i lampione i novinari, blicevi. Pogledajmo što o uspjehu govori Biblija. Počnemo, na primjer, samo tako lagano, blaženstvima. Imamo 5. glavu gdje Isus propovjeda na gori od 3. do 11. stiha. Vidi koga Isus proglašuje blaženim. Znate što znači blaženi? To je više od biti sretan. Biti sretan je samo kad staviš vrećicu u čaj i pustiš tu vrećicu u čaju da bude tamo pola sata. Izvadiš ju i onda staviš još jednu vreću, još jednu šalicu. Ovo je sreća, a ovo je blaženstvo. Je? Isus proglašava blaženima ljude poput ove plave mrlje, ljubičaste. Šta s tim? Svi znate blaženi oni, blaženi, jel da? Znate to, čitali ste u evanđeljima. Češ uspjeti to? Restartiraj. Piše blago, ali blaženi piše. U originalu blaženi. Blago siromasima. Pa da. Blago ožalošćenima. Blago krotkima. Kakve krotki, krotki? Krotki neće uspjeti u ovom svijetu. Kako? Blago gladnima, žednima, to sam zaboravio staviti u kurzivu. Gladnima blago i žednima blago. Pravednosti. Milosrdnima, maj, oj, ko će s milosrđem danas proći? Čistima srcem, mirotvorcima, progonjenima, blaženi progonjeni, blaženi vi koji zbog mene podnosite. Ma to je neka nevjerojatna stvar, stvarno. U Božjim očima je uspješan taj koji često plače, koji gladuje i žeđa, control safe, za pravdom. Ko se muči da nije dovoljno čist pred Bogom, da nije dovoljno posvećen, ko uzrokuje mir, taj je uspješan u Božjim očima. Osoba koja zna pomiriti dvojicu,
koja se zna pomiriti s nekim, koji uzrokuje mir, milosrdnim. Ne oni koji pamte zlo, nego oni koji su milosrdni, koji opraštaju, zaboravljaju. Koji se sjećaju više Božjih dobara nego krivica i krivnja i boli koje su mu drugi nanijeli. Ko ne upozorava na svoje zasluge, koji ih ne stavlja u svoj profil da bi pokazao svijetu, jer već ima nagradu, taj pljesak tih ruku koje će jednog dana strunuti. Svaka ljudska ruka će jednog dana postati prah. Tako dugo traje ta slava, a čak još manje. Oni koji su progonjeni pro Krista, samo pogledajte kako drugačije Bog gleda što znači biti uspješan. A što znači biti uspjeh je kad ti pripada kraljevstvo, kad te Bog sam utješi, kad ćeš baštiniti zemlju. Čovječe, baštiniti zemlju? Koliko kvadrata? Koliko hektara? Zemlju? Vidiš? Kako to bliče? Blica? Oni koji će Bog nasititi, one koji će Bog nasititi, to su uspješni. Ne koji se trude da se sami nasite, rade sizdence bez dna, kopaju šterne koje ne drže vodu da bi sebe nekako nasitili. One koje Bog nasiti, to su uspješni ljudi koji će zadobiti milosrđe s Božje strane, koji će vidjeti Boga, gledati ga, koji će ga vidjeti. One koje Bog će prozvati sinovima Božjim, to su uspješni ljudi. Onim kojim pripada kraljevstvo nebesko, za njih je pripremljena velika plaća. Od koliko dolara? Od koliko tisuća eura? Neizmjerljivo takvim brojkama. Za njih je pripremljena plaća na nebesima. Tamo gdje nema moljca, jerđi i lopova. To je opis uspjeha, recimo jedan tekst iz Biblije, opis uspjeha, a kvalifikacija za to je biti siromah u duhu, ožalošćen, krotak, gladan, žedan pravednosti, milosrdan, čisti srca, mirotvorca, progonjen zbog pravde, jer navješćuješ glavom bez obzira jel ti pljeska okolina ili te smatra ludim. I to je to. To su te kvalifikacije. Takvu osobu ne mora niko ni znat. Takva osoba ne mora ni imat profil na Facebooku. Takva osoba može biti neko ko sjedi u zadnjem redu, a je takav. I tak. To je to. To je Božje mjerilo uspješnosti. A pa kad pogledamo druga mjesta pisma, vidimo isto slične stvari. Naprimjer, da uspješan je čovjek koji je spreman umret sam sebi, uzet križ svoj i nosit ga svaki dan. To je uspješan čovjek. Koji je recimo očuvao svoju vjeru u ogromnim kušnjama, teškim situacijama. U Isusovim usporedbama se često ponavlja taj neki motiv vjernosti. U Božjim očima će jednog dana opstat onaj tko je ostao vjeran svom pozivu. Pričali smo cijelu godinu o pozivu. Onaj koji se približio tom svom pozivu, u tom svom traženju, za šta sam pozvan. A onaj koji je se približio, taj je uspješan, jer je bliže tome. A onaj koji već zna i ostvara ga, služi Bogu na taj način, živi u svrsi svoga života koju Bog dao, on je uspješan ako je opstal i u nepogodnim uvjetima, teškoćima, frustracijama. I kad se osvrćemo za 2019. godinom, da li je bila uspješna ili ne, nemojmo gledat lajkove na Facebooku i gledat kroz mjerila
svjetovna mjerila i tako dalje. Gledajmo da li smo se približili Božjem pozivu, da li smo ušli u svoj poziv. Gledajmo kolikim ljudima smo mogli navijestiti evanđelje u 2019. godini. Nekoliko ih se obratilo, jer to je opet mjerljivo, a nije to naš posao. Duh Sveti daje obraćenje. Mi evanđelje. Kolikih možda utvrda u glavi i srcu smo se riješili ove godine. Koliko strahova smo se riješili. Mi se nismo dogovorili, Andreja i ja, za uvod. I on je napravio neku rekapitulaciju. I napravio neku bilancu. Što je Bog radio u njegovom životu, mi se sviđa. Da, Duh Sveti to vodio. Da, gledajmo kolikim ljudima smo oprostili. Koliko milosrđa smo pružili. S kime smo plakali. Čiji smo teret primili i na sebe da mu olakšamo. To je mjerilo uspješnosti u Božjim očima. Na primjer, ima još toga. Ja težim za time da jednog dana ću čitati pozivnicu na kršćansku konferenciju i na njoj će pisati, na primjer, brat X 30 godina vodio kućnu grupu na selu i imao je 6 ljudi. I ostaje 30 godina njima vjeran. Jer je znao da njegov poziv je od Boga. Ili brat Y i drugi govornik će biti brat Y. Raspala se mu se crkva zbog tračanja i laži, ali on se nije ogorčao. Svaki dan je blagosivljao one koji su ga povrijedili. To će biti govornik na kršćanskoj konferenciji. Ili bračni par, to će biti treći govornik, bračni par Z, koji je osvojio hendikepirano dijete i tako tiho su se brinuli za njega godinama do odraslosti. Ili majka koja je imala autistično dijete i nije se ogorčala na Boga, nego je s ljubavlju, nebeskom ljubavlju, ustrpljenjem to dijete odgojila i to dijete danas možda funkcionira normalno i služi Bogu. Kad se nešto tako dogodi, nadam se da ćemo svi imati toliko poniznosti i mudrosti da ćemo ići slušati takve ljude. Možda u njima uvidimo Krista. A ajmo mi biti takvi ljudi. U godini 2020. Uspješni po Božjem mjerilu. Amen. Isuse, hvala ti da si dobar gospodar i spasitelj, vladar, mudar. Hvala da ne gledaš kao čovjek. Ti nisi kao čovjek. Ti, Gospode, ne gledaš kroz one stvari koje svijet gleda, tako kako svijet gleda. Ti ne procjenjuješ i ne daješ ocjene po vidljivim nekim rezultatima samo. Ti, Gospode, gledaš srce i gledaš uspjeh sasvim drugačije. I hvala ti na tome, jer po tome može biti uspješan svako. I ti i želiš da mi budemo svi uspješni, ali na taj način. A uspjeh nije privilegija nekolicini ljudi u tvom kraljestvu. U svijetu je, ali u kraljestvu ne. U kraljestvu je uspjeh baština svih koji su se predali tebi. Ako stojimo čvrsto u vjeri na mjestu koje si ti odabrao za nas i obavljamo poziv za koji si nas pozvao. Ja se sad molim, Gospode, za svih nas da u 2020. godini se još više približimo tvojim naumima, tvojim planovima, pozivima koje svako ima. Svako ko je u ovoj sobi, ali i svako ko je danas doma u krevetu jer je bolestan ili na putu ili u posjeti negdje.
da se svako od nas približi tom pozivu, a oni koji već u njemu stoje, da budu vjerni i čvrsti, da bi jednog dana mogli čuti: uđi u radost gospodara, slugo vjerni. Dobro si činio. To je najveći uspjeh. Najveći uspjeh koji možemo postići. I hvala, Gospode, da nas vodiš korak po korak. One koji ti se daju, oni koji žele da ih vodiš, korak po korak. Da ne živimo svoj život oponašajući tebe, nego da ti živiš svoj život kroz nas i u nama. Amen.